U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Poštovani pater, dragi vjernici, danas slavimo blagdan uznesenja Blažene Djevice Marije u nebo, gdje promatramo kako je Blažena Djevica Marija, nakon što je dovršila svoje zemaljsko poslanje, bila dušom i tijelom uznesena u nebesku slavu. U njoj gledamo ono što Bog želi ostvariti i u nama. Potpunu proslavu, ne samo na našoj duši, nego i tijelu koje će na kraju vremena uskrsnuti i biti proslavljeno ako postignemo naše vječno spasenje. Ali današnji blagdan ima za nas još jedan poseban razlog da se radujemo. Danas slavimo i, tako reći, sekundiciju, mladu misu koju naš mladomisnik služi ovdje u našoj kapeli nakon što je on služio na domaćoj župi. Zato se danas mogu lijepo povezati te dvije stvarnosti. Blažena Djevica Marija, kao što smo čuli u današnjem evanđelskom odlomku, koja je nosila Krista u svojoj utrobi, donijela ga drugima, i onda katoličko svećeništvo. Svećenik koji je pozvan cijelog svog života donositi Krista dušama. Čuli smo kako je Blažena Djevica Marija, nakon što je od anđela primila vijest o utjelovljenju Sina Božjega, ustala i pohitila u gorje, u grad Juding, svojoj rođakinji Elizabeti. Sveti Ambrozije kaže da je to bilo sasvim prirodno za onu koja je bila ispunjena Bogom, njegovom milošću. Da ona nije mogla ostati inertna nakon što je u sebi nosila, primila živoga Boga, drugu božansku osobu. U njoj je djelovala Božja milost, zato Marija odmah kreće na put. Origen dodaje na to da Isus, koji se nalazio u Marijinoj utrobi, da je on požurio, tako reći, posvetiti Ivana Krstitelja, koji je još bio u utrobi svoje majke Elizabete. I tako se već prije rođenja događa prvi susret Krista i njegovog pretječe Ivana Krstitelja. Ovdje možemo prepoznati kako Bog djeluje, tako da on dolazi u susret ljudima i da on vodi događaje tijek povijesti. Često on to čini preko sasvim običnih zemaljskih okolnosti, nešto što na prvi pogled ne primjećujemo kao nešto posebno značajno. Zato bih ovom prilikom htio s vama podijeliti jedan osobni primjer, kako se to ponekad može ostvariti, a nešto što se onda svakako tiče i našeg apostolata. Kako sam se upoznao s našim mladomisnikom i njegovom obitelji. Sve je počelo tako da mi je jednom prilikom, kad sam još bio u našoj bogosloviji u Zeitskofenu na formaciji, tada mi je biskup Feli rekao da ima u Australiji, u Brisbaneu, jedna Hrvatica koja tamo, znači, pohađa svetu misu u našoj crkvi i da bi bilo dobro da ju pokušam kontaktirati, uspostaviti, znači, s njome kontakt. Međutim, nije mi on dao nikakvu adresu, nego sam poslije, kada je pater Timan, koji je tad bio rektor bogoslovije, došao u posjet, onda sam njega pitao, pa mi je on poslao adresu te gospođe. Sad ništa posebno, izmijenili smo nekoliko poruka, ja sam joj se javio i, dakle, nisam to tad doživio kao nešto posebno spektakularno, jer Hrvata ima po cijelome svijetu, pa onda nije čudno da ima netko i tamo koje je našao put do naše kapele. Onda dalje
je bilo zanimljivo kada sam dovršio svoju formaciju u bogosloviji, onda su me poglavari poslali da idem u posjet u našu zajednicu St. Mary's u Sjedinjenim Državama, to je naša najveća zajednica. I tamo su također časne sestre. I prije odlaska, znači kad već su me tamo ljudi čekali da me odvezu dalje, odlučio sam javiti se časnim sestrama, nisam do tada imao neki kontakt s njima. Odlučio sam im se javiti, njima je bilo drago i htjeli su čuti odakle dolazim i kakve su prilike kod nas, pa sam malo pričao o tome. I onda sam se sjetio da spomenem i to da sam uspostavio kontakt s jednom gospođom iz Australije, Hrvaticom, i kad sam to spomenuo, časne sestre su se samo počele pogledavati, ostale začuđene ili onako otvorenih usta i počele pogledavati prema jednoj od časnih sestara koje su bile tamo. Ispostavilo se da je to upravo bila kći od te gospođe. Dakle, to je starija sestra naših domisnika, sestra Mary Leo, koju sam tad upoznao. Kasnije sam upoznao i našeg patera i njegovu obitelj kad su došli u posjet Hrvatskoj. I onda daljnja zanimljivosti gdje možemo prepoznati prst Božje providnosti je bila kad je naš pater ušao u bogosloviju. To je bilo u Australiji, znači Goulburn, tamo smo imali bogosloviju, on je tamo ušao, ali zbog prilika koje su nastupile za vrijeme korone, onda smo morali tu bogosloviju zatvoriti jer više nisu mogli dolaziti kandidati iz drugih zemalja, pa su bogoslovi bili raspoređeni, svatko je bio poslan nekamo. Eto, i naš nadomisnik je završio u Zeitskofenu, znači bogosloviju u Njemačkoj koja nam je najbliža, i tako su se stvorili uvjeti da on jednog dana dođe ovamo, tako su to odredili poglavari. Dakle, tu možemo prepoznati kako Božja providnost djeluje u našim životima. Dakle, često to bude nešto sasvim obično, ništa spektakularno, znači splet okolnosti koji nam se ne čini kao nešto izuzetno, posebno, ali Bog je taj koji sve vodi, on vidi, tako reći, cijelu sliku. Mi obično vidimo samo jedan događaj i u tom ne prepoznamo nešto izuzetno, ali Bog vidi, tako reći, cijeli put i zato je ovo izuzetna prilika da upravo na današnji blagdan možemo primiti našeg novog svećenika, patera Nikolasa, čija je majka Hrvatica i koji je na taj način došao u našu sredinu. Blažena Djevica Marija je upravo ona koja je bila potpuno predana Božoj providnosti kada je anđeo navijestio da će postati majka Božja. Ona nije točno u detalje znala što će se sve događati u Božjem planu. Mogla je to naslutiti, ali s vremenom se to odvijalo, dakle, počevši od Isusovog rođenja, pa bijega svete obitelji u Egipat, 30 godina skrivenog života i konačno Kristovo otkupiteljsko djelo, njegova smrt na križu, uskrsnuće. I zato je ona s pouzdanjem u Božju providnost mogla također ustati i poći u gorje u posjet Elizabeti. Nešto slično se događa sa svakim svećeničkim pozivom. Svećenik ne zna unaprijed što ga sve čeka, ne zna gdje će služiti, koje duše će susresti, također kakve poteškoće će se dogoditi na njegovom
putu, ali zna kome je predao svoj život. Znači, predao ga je Kristu, zato danas zahvaljujemo Bogu na pozivu našeg nadomisnika. Marija je nosila Krista u svojoj utrebi, donijela ga Elizabeti. Kako svećenik također nosi Krista, donosi ga ljudima, ne, naravno ne na isti način kao Marija, ali ipak stvarno i sakramentalno istog Krista. Svećenik donosi tog Krista dušama, znači na oltaru, kada prikazuje svetu misu, svetu ispovedi, kada odriješi od grijeha, propovijedanju, naučavanju, dakle, podjeljivanju svetih sakramenata na svim mjestima gdje čovjek treba Božju milost. I to je tajstvo svećeništva, gdje svećenik nije samo vjerski službenik koji bi obavljao neke formalnosti. On je uistinu Kristov službenik i po njegovim rukama Krist prinosi svetu oltarsku žrtvu, oprašta grijehe i dolazi dušama. Zato zahvaljujemo Gospodinu na daru poziva našeg nadomisnika i svih naših svećenika. Dakle, to je ono što moramo prepoznati. Bog je taj koji poziva, koji vodi, koji otvara vrata, ponekad usmjerava čovjeka na neki drugi put, nego je on to zamislio, a svatko od nas mora biti pozvan taj put slijediti. Evo, to je djelovanje Božje providnosti koja nas treba potaknuti na pouzdanje, jer ona djeluje u našim životima. Ponekad ne razumijemo zašto se nešto događa, ponekad Bog jedna vrata zatvori, mislimo da je onda sve propalo po nekim našim predviđanjima. Ponekad naiđemo na neku situaciju, osobu gdje mislimo da je to nešto nevažno, ali Bog zna tu imati neke druge planove. I možda upravo tim putem on želi nešto ostvariti preko nas. I zato kao kršćani ne razmišljamo poput ljudi ovoga svijeta koji vjeruju u slučajnosti. Znači, vjerujemo da Bog vodi tijek povijesti, događanja u našim osobnim životima. I da to opet ne znači da sve moramo samo pasivno čekati. Znači, Blažena Djevica Marija nije samo sjedila i ništa ne činila. Evanđelje nam govori, ona je ustala i pohitila u susret Elizabeti. Dakle, milost Božja ne čini čovjeka pasivnim, nego on pod njezinim poticajima ustaje i djeluje. Sveti Ambrozije zato kaže da milost Duha Svetoga ne poznaje sporost. Marija nije odgađala ono što je trebala učiniti. To je također lijepa pouka za svećenički život. Tako svećenik mora biti spreman ići tamo gdje ga crkva šalje. Dakle, mora biti spreman ostvariti te planove koje mu Bog pokazuje kroz svoju volju da bi tako služio dušama, čak i kada to ljudski gledano nije lako. Evo, to vidimo na primjeru našeg nadomisnika koji je došao doslovce s druge strane svijeta, sve do naše domovine. Tu se može vidjeti jedna posebna dimenzija našeg apostolata. Eto, prilike su takve da imamo veliku dijasporu diljem svijeta, znači Hrvata ima svugdje, ne samo u Europi, znači u zapadnim zemljama, Austriji, Njemačkoj, nego i na drugim kontinentima, znači u Australiji, Kanadi, Sjedinjenim državama, Južnoj Americi. No, i onda je prirodno da neki pronađu put do tradicije, do naših kapela. To je sastavni dio našeg apostolata, da i na to računamo. Kao naša nogometna reprezentacija, da regrutirati
Hrvate koji su odrasli u inozemstvu, evo tako, i mi. Evo, osim našeg patera ima tu još jedan svećenik upravo iz Australije, hrvatskih korijena, oba roditelja su Hrvati, što je pater Filip Mujić, ali nažalost ne govori hrvatski. Evo, naš pater uči, on polako će moći usvojiti jezik i eto, ovaj pater ima također jednu sestru koja je časna sestra. Eto, u družbi naših sestara, to je sestra Mary Valerie. Eto, znači, sestra našeg bratstva. Eto, to nas također upućuje na sveopću narav crkve, dakle crkva je katolička i univerzalna, dakle raširena po cijelome svijetu, kao što svugdje ima Hrvata. Znači, gdje god čovjek došao može nekoga naći, to možemo povezati s univerzalnom naravi crkve. Evo i tako Bog, dakle, djeluje kroz stvari koje nam se čine običnima, kojima ne vidimo nešto posebno. Dakle, on može djelovati kroz jedan običan susret, razgovor, kontakt. Da se može razviti nešto više. Dakle, to je način kako on može iz nečeg neznatnog naših ljudskih aktivnosti možemo činiti nešto veliko. Danas slavimo blagdan uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo i to nam pokazuje cilj prema kojemu mi još putujemo. Prije nego je Marija bila uznesena na nebo, živjela je ovdje na zemlji život vjere, poslušnosti, vršenju Božje volje. I upravo je zato ona uzor svakome svećeniku. Ona nije stavljala sebe u središte, nije tražila vlastitu slavu, nego je nosila u svojoj utrobi, donijela ovom svijetu Krista. Njezin cijeli život bio je usmjeren njezinom božanskom sinu. Kada je pohodila Elizabetu, ona nije slavila Mariju zbog nje same, nego je ispunjena Duhom Svetim proglasila blaženom onu koja je povjerovala i tako iskazala čast Bogu. I to je također poziv svakog svećenika. Znači, on nije tu zato da bi se ljudi divili njemu samome, njegovim ljudskim sposobnostima, nego zato da bi preko njega mogli upoznati Krista. I Djevica Marija je to savršeno živjela, sve što je primila smjeravala je prema svome božanskom sinu. Zato je ona majka svakog svećenika. Te želimo danas posebno moliti da bi ona čuvala našeg nadomisnika, da mu izmoli vjernost svetoj misi, pri svetom sakramentu, njegovom poslanju za spasenje duša, krepostima koje su potrebne svakom svećeniku, poniznosti, ustrajnosti u njegovom poslanju. Evo i zato kada pristupamo da bismo primili njegov nadomisnički blagoslov, želimo na taj način pristupiti s vjerom, da ne domatramo samo čovjeka koji je vjerski službenik i koji će nad nama pružiti svoje ruke da bi nam podijelio blagoslov, nego da prepoznamo ono što Bog po njemu želi činiti. Jer isti je Krist koji je došao u utrobu Djevice Marije, koji je po njoj, dakle u njezinoj utrobi pohodio Elizabetu, posvetio Ivana Krstitelja, djelovao ovdje na zemlji, umro na križu, uskrsnuo od mrtvih i isti taj Krist danas želi doći do nas po svojoj
crkvi, svećeništvu, svetim sakramentima i zato danas zahvaljujemo na toj milosti i želimo posebno moliti da bismo mogli uvijek prepoznati Božje putove, a zato je potrebno imati povjerenje. Blažena Djevica Marija je to imala, ona je povjerovala, ona je bila potpuno predana Bogu, zato je mogla ustati, pohititi u gorje, neka ona i nama izmoli takvu vjeru koja ne traži unaprijed da znamo sve što će se dogoditi, nego jednostavno da imamo povjerenja u Boga, da ostvarujemo njegove planove, njegovu volju korak po korak, da bismo tako jednog dana kada završi naš zemaljski put mogli biti privedeni njezinom božanskom sinu, dakle nebeskoj slavi koju ona uživa dušom i tijelom, i tada ćemo moći savršeno razumjeti sve puteve Božje providnosti, vidjeti kako ništa od onoga što smo učinili ovdje na zemlji iz ljubavi prema Bogu nije bilo uzalud, dakle naša zaslužna djela koje smo učinili u stanju milosti, da je sve to vrijedilo, da su to zasluge pred Bogom, i tada ćemo moći zajedno s Blaženom Djevicom Marijom i sa svima svetima zauvijek slaviti Boga, čija se providnost očitovala kroz naš kršćanski život. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.